Ajmo, padinsko jedrenje, prvi dio, Sky Ray. Sunce u dobrom položaju. Kao po šinama, brale. Leti bolje nego što je letio sa prvim motorom. Evo. Ta brzina, taj ti opet ide. Šta vi kažete ovako kao pilot za ovo područje letenja? Ja mislim da je, mora se spaliti jedan motor da bi avion letio kako treba. A kako se osjećate sad iznad ove planine? Pa onako padavičarski. Padavičarski. Jesi zadovoljni s uvjetima letenja? Ja sam pao jer sam na padini.